jedne stranke nakon izbornog neuspjeha. Petar Krmputić je jučer podnio i ostavku na predsjednika gradskog odbora. Prije svega još jednom želim se zahvaliti Pierre tebi na 16 godina je bio predsjednik gradskog odbora HDZ-a, napravio je mnoge dobre stvari i kao predsjednik stranke, napravio je mnoge dobre stvari kao gradonačelnik grada Gospića i došlo je vrijeme, rećemo to tako, za jedan iskorak i za nove ljude na čelu gradskog odbora HDZ-a grada Gospića. Želim se zahvaliti i svim članovima gradskog odbora i juče u jednoj konstruktivnoj, demokratskoj, otvorenoj raspravi došli smo do jednog imena kojeg smo podržali jednoglasno i novi VD predsjednika gradskog odbora HDZ-a grada Gospića je Petar Radošević, sadašnji predsjednik gradskog vijeća grada Gospića. Dakle, kad kažem VD, dakle, promjene na gradskoj razini, a županijski odbor će vjerojatno idući tjedan imati sastanak kojim će donesti još neke odluke vezane za Korenicu, vezane za Novalju, dakle i za Brinje, dakle za ona mjesta, odnosno one općine i gradove gdje HDZ nije polučio očekivani rezultat. I novi VD predsjednika u tom smislu u idućem periodu voditi stranku i usput kažem pripremati stranku za nove unutar stranačke izbore koji će iznjedriti tada i novog predsjednika gradskog odbora HDZ-a grada Gospića. Evo, pozdravljam ono što je rekao doktor, ovo je logički slijed događanja. Naime, ja sam predsjednik već 16 godina, to nije bitno, bitna je stvar da mi na prošlim lokalnim izborima smo dobili gradsko vijeće, da smo ovdje izgubili mjesto gradonačelnika i mislim da je red da se naša stranka koja je najveća i najjača u Gospiću, što je pokazao i taj rezultat, da se stranka posjeti. Što se tiče gospodina Radoševića, dugo zajedno i surađujemo i ja vjerujem da on ima i ljudske i političke i stručne kvalitete da provede i ovaj postupak, kao i dalje da uspješno sudjeluje u radu stranke. Ja sam također uvjeren da će ove moje riječi o tome da je HDZ najjača stranka u gradu Gospiću, da će se pretočiti u sljedećim izborima kad oni god bili i da će novi gradonačelnik Gospića biti iz reda Hrvatske demokratske zajednice. Također se zahvaljujem svima na suradnji, kao što je rekao doktor, ja iz 20 godina u raznim oblicima radim i surađujem i na razini grada i na razini županijskog odbora. Ostajem i dalje vojnik stranke, ja sam gradski vijećnik, evo i Pere i novo vodstvo i svi mogu računati na mene u svim onim segmentima koje ja znam, a imam puno iskustva. Da sumiram, evo, hvala još jednom svima i uvjeren sam optimist da će HDZ se vratiti na vlast u Hrvatskoj, vratiti na vlast u gradu Gospiću. Hvala vam. Hvala gospodinu predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice na županijskoj razini. Zahvaljujem se svim predsjednicima Hrvatske demokratske zajednice od 90. godine do danas, koji su skrbili o HDZ-u, o gradu Gospiću, o svima nama kao građanima. Kao što ste čuli, ja sam jučer izabran za vršitelja dužnosti predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, jednoglasno od gradskog odbora HDZ-a grada Gospića. Ovom prilikom javno zahvaljujem se svima i potpuno sam svjestan i obveze i odgovornosti. Svjestan sam toga da je to ograničena misija. Potpuno je jasno propisano statutom da predsjednik vršitelj dužnosti Hrvatske demokratske zajednice ima izričitu ulogu provesti demokratske izbore unutar HDZ-a. A kad bude izabran sada? Rekao teši se.